Dobar dan, ja sam Natalija iz Splita i idem u peti razred osnovne škole Dobri. Dobar dan, ja sam Ana Nika iz Splita i idem u peti razred osnovne škole Dobri. Naša škola se zove Dobri. Ona je najstarija škola u Splitu. Osnovana je 1930. godine. Nalazi se u sam rub Dioklecijanove palače. Na popisu je spomeničke baštine i pod zaštitom Ministarstva kulture. Trenutno pohađa 296 učenika od 1. do 8. razreda. Dan škole se obilježava 21. studenog. Naša zadruga se zove Dobrići, osnovana je 2007. godine. Trenutno imamo 11 sekcija. Ciljevi su nam njegovati kreativnost, stvaralaštvo i poduzetnički duh među ostalim. A zbog blizine Dioklecijanove palače podižemo svijest očuvanja okoliša i kulturnih dobara. Korak broj 1 u našoj izradi plohe bi bio da komad gline prislonimo jedan na drugi i ravnamo ga prstima tako da dobijemo što ravniju plohu i da izbijemo čestice zraka. Ako nam se čini da smo neravnomjerno podijelili glinu, možemo koristiti i valjak. Postupak ponavljamo s obe dvije strane kako bi bili sigurni da ne bi došlo do pucanja tijekom pečenja. Nakon što smo izravnali našu plohu, sljedeći korak je da odrežemo našu plohu u obliku pravokutnika koji ćemo kasnije savinuti u valjak. Kada smo izrezali našu plohu, slijedi proces lijepljenja. Kako bi dobro zalijepili, znači prvo trebamo napraviti rupice sa strane. I onda dodajemo slip ili ljepilo. Slip se dobije mješavinom gline i vode. Kada smo nanijeli slip, počinjemo formirati valjak. Dakle, naš valjak bi na kraju treba izgledati ovako. Njegove smo strane, odnosno strane pravokutnika, spojili prstom, tako da ne bi bio samo površinski zalijepljen. I na kraju bi on trebao izgledati ovako i onda ga ostavimo sušiti na zraku tjedan dana prije nego što ga počnemo bojati. Nakon tjedan dana sušenja možemo početi bojati našu vazu bojama koje se zovu engobe i onda taj rad kad završimo s bojanjem ide na prvo pečenje. Kada smo završili sa bojanjem, naš rad može ići na prvo pečenje. Rad se peče 10 sati, dakle peć dosiđe više od 950 stupnjeva, a pečnicu ne smijemo još otvarati nakon 2 dana jer je prevruće. Završni korak je glazura i završno pečenje. Znači, glazuren prašak stavimo u vodu i onda to miješamo jako dugo da bude kao smješan za palačinke. I kada smo to promiješali, uzimamo rad i uranjamo ga u glazuru 5 sekundi. Nakon što se rad osušio 10 minuta, stavljamo ga ponovo u peć koja se peče 10 sati preko 950 stupnjeva. Nakon što se ispeče 10 sati, nakon 2 dana kada se ohladi možemo otvoriti i dobijemo gotov rad.